Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite središnje vijesti za jedan televizije. Ima li nade za translacijski centar Srebrnjak? Grad Zagreb ponovno u borbi protiv grafita. Na Zagrebačkom velesajmu otvoreno 5 sajmova. Tek nakon što je u javnosti odjeknuo apel psihologinje da punih 5 dana nitko ne želi preuzeti malenu po koju je majka nije došla u vrtić, rješenje se odjednom pronašlo, a sazvana je i izvanredna konferencija na kojoj su iz resornog ministarstva dali svoju stranu priče. Vozačene zagrebačke podružnice Centra za socijalnu skrb, socijalna radnica, psihologinja i djevojčica od 6,5 godina s poremećima iz spektra autizma i bez roditeljske skrbi, nekoliko su sati lutali od vrata do vrata ustanova za skrb o djeci kako bi netko primio malenu. U 5 dana čak 36 ustanova i svi timovi za udomiteljstvo odbili su primiti djevojčicu. Ovu šokantnu priču objavila je Valerija Kalođera, psihologinja iz Centra za socijalnu skrb. Tek nakon što je u javnosti odjeknuo njen apel, aktiviralo se Ministarstvo socijalne skrbi, koje tvrdi da su reagirali čim su saznali. Zadnjih 5 dana se smještaj nije tražio. Znači, rekli smo da je dijete bilo zbrinuto u široj obitelji. Prema tome, smještaj je pronađen danas, nakon što je iz vrtića javljeno da nije više u mogućnosti dijete biti u primarnoj obitelji. Ali opet, to je privremeno, krizno i radit će se na tome da se dijete vrati u svoju obitelj. Ovaj slučaj je iznimka zbog načina na koji je izašao u medije. Dakle, smatram i jako mi je žao što je do toga došlo, da se preko društvenih mreža, portala i ostalih društvenih veza objavljuju uopće ovakve stvari. A odjednom se i pronašlo rješenje u obliku smještaja za nesretno dijete. Djevojčica zbrinuta nešto prije 5 sati i dobio će skrb kao i sva ostala djeca kod nas u našem centru. S obzirom da je to bilo žurno, mi smo uložili dodatne napore, dodatne kapacitete i dodatno smo se angažirali da bi zbrinuli djevojčicu. Sustav je još jednom pokazao koliko brzo i često može zakazati. Znate da smo vrlo često progovarali o svim izazovima koji se susreću upravo, s kojima se susrećemo upravo vezano u smještaj djece bez adekvatne roditeljske skrbi, djece s teškoćama u razvoju. Problemi kapaciteta smještaja nisu se pojavili jučer. Posljednje 3 godine intenzivno radimo na povećanju broja kapaciteta smještaja bez adekvatne roditeljske skrbi i svake godine povećavamo broj smještaja. Ove godine imamo u planu realizaciju preko 100 novih kapaciteta, od toga smo već realizirali 70-ak. Također paralelno razvijamo udomiteljstvo. Niz zakonodavnih prijedloga koji su između ostalog i usvojeni na vladi i u Hrvatskom saboru, a vezani su uz skrb djece, su velikoj većini doprinijeli i jednoj dobroj kvalitetnoj skrbi za svu djecu u Republici Hrvatskoj. Zakon o udomiteljstvu, izmjene dopune zakona su imale za glavni cilj poticati povećanje broja udomitelja općenito, a posebice udomitelja za djecu, ali također proces deinstitucionalizacije i transformacije domova za djecu bez adekvatne roditeljske skrbi ide paralelno diljem Republike Hrvatske. Mi smo u suradnji s našim ustanovama, prvenstveno to su Dječji dom Zagreb iz Nazorove, Dječji dom Maestral, Dječji dom Maslina, Dječji dom Svitanje, Klasje u Osijeku, i svi ostali dječji domovi koji brinu i skrbe o djeci bez adekvatne roditeljske skrbi proširuju svoje kapacitete temeljem potreba s kojima se susrećemo. Centar za translacijsku medicinu pri dječjoj bolnici Srebrnjak bio je veliki projekt bivše zagrebačke vlasti, odnosno pokojnog gradonačelnika Bandića. Za njega je iz fondova Europske unije povučeno čak 60 milijuna eura, no sve je zapelo pred samu izvedbu zbog tada na široko poznatih sukoba na relaciji gradska uprava Srebrnjaka.
Projekt je nastavila nova gradska vlast, no s njom je u projekt došlo još do više problema, pa je on danas doslovno na samrti. Na to su upozorili nezavisni gradski zastupnici Ivica Lovrić i Gordana Rusak, upozorivši gradonačelnika da je ostalo još jako malo vremena kako bi se ovaj projekt spasio, te kako europska sredstva ne bi bila bačena sredstva. Evo što o svemu kaže gradonačelnik. Znači ono što smo i ranije govorili da će ići zahtjev za faziranje, što je i pripremljeno i predanje resornom ministarstvu i o tome zahtjevu za faziranje projekta će odlučiti na kraju Europske komisije. Znači, kao što znate, s obzirom da nije gotovo 3 godine niti počeo projekt, to je bilo prije nas, nije se moglo završiti projekt u cijelosti do kraja ovog izvještajnog razdoblja, to je kraj ove godine. Kada se ne bi završio projekt u cijelosti, onda bi veliki financijski penali od više desetaka milijuna eura pali na grad Zagreb i zato se pristupilo zahtjevu za faziranje projekta da ga se može nastaviti u sljedećoj financijskoj perspektivi. O tome će, kažem, odluku donijeti Europska komisija, a zahtjev je pripremljen uz pomoć konzultanata i predan je nedavno, čini mi se, Ministarstvu znanosti. U Domovinskom pokretu smatraju da je rodna ideologija agenda uvezena iz inozemstva, kojom se indoktriniraju učenici u školama, a problematiziraju i pojedina književna djela koja se nalaze na popisu izborne lektire u hrvatskim školama. Prozivaju i zagrebačku vlast koja iz vrtića planira izbaciti Dane kruha i Svetog Nikolu. Očito je, kažu u Domovinskom pokretu, da postoji određeni plan koji dolazi izvan Hrvatske i ima za cilj utjecati na obrazovanje naše djece. Riječ je o konceptu rodne ideologije. Takve ideje koje se čine neprirodnima i suprotnima ljudskim vrijednostima ne mogu se širiti u društvu bez usađivanja tih ideja kod male djece. Rezolutan je Bartulica i dodaje da se školstvo zloupotrebljava u ideološke svrhe, dok se učenicima u osnovnim školama za izbornu lektiru nude književna djela za koja nisu još emocionalno zrela da bi ih mogla čitati. Rekao da se čak radi o obliku zlostavljanja djece, jer ako se prerano to njima prezentira, može doći do tjeskoba, raznih drugih poremećaja i svakako roditeljima to nije u interesu. Zastupnici Domovinskog pokreta pred novinarima nisu pročitali sporne književne odlomke, rekavši da bi takvo što bilo mučno i gnjusno. No naveli su koja to književna djela, po njihovim tvrdnjama, imaju neprimjeren sadržaj za učenike. Od djela koje su Haruki Murakami, Kafka na žalu, Kristijan Novak, Crna mati zemla, opet Kristijan Novak, onda Zoran Ferić, Mišolovka, opet Kristijan Novak, Olja Savičević Ivanišević, A dio kauboju, pa da javnost čuje o čemu oni pišu, što pišu za djecu od 10 godina, za curice ili za dečkiće od 10 godina. Ali vjerujte mi, nećete to prenijeti u medijima, jer to je neprimjeren sadržaj i za u ponoć pustiti. Podsjetili su i na nedavno usvojeni zaključak koji je usvojilo spomenuto predstavničko tijelo, kojim se Ministarstvo obrazovanja i Agenciji za odgoj i obrazovanje preporučuje zabrana spornih djela u školama. Kažu, ovo nije ideološki džihad kako su prenijeli neki mediji. Osjetili smo dužnost da reagiramo na svakodnevne pritužbe, opaske, žaljenja roditelja u našoj županiji, da njihova djeca zapravo dobivaju neprimjerene lektire koje su, dakle, neobvezne, da ne bi bilo i tu nesporazuma, ali da čitaju jednostavno sadržaje koji nisu. Bartulica proziva i gradsku vlast u Zagrebu, optužujući ju da zbog svojih ideoloških uvjerenja namjerava ukloniti obilježavanje Dana kruha i Svetog Nikole iz programa gradskih vrtića. To isto upućuje na određene pritiske u školstvo. Postavlja se pitanje da li roditelji žele da se takve stvari ukinu. Mislim da je odgovor ne. Dakle, ta ideologizacija školstva nije dobra i mi ćemo jasno i glasno upozoravati na to.
Pokojni gradonačelnik Milan Bandić krenuo je u bitku protiv vandalskog grafitiranja, a nakratko je tu bitku vodila i njegova tadašnja zamjenica Sandra Švaljek, dok je on odmarao u Remetincu. No tu bitku nisu dobili ni Bandić ni Švaljek. U bitku protiv grafita krenula je i aktualna gradska vlast. Još prošle godine o tome je govorio skupštinski zastupnik vladajuće većine Tihomir Milovac. Od te je presice kod uspinjače na Gornjem gradu prošlo gotovo godinu dana, a većina grafita i dalje krasi pod navodnicima velik dio gradskih pročelja. I onda, kada se već o borbi protiv grafita reklo sve što se moglo reći, a činilo vrlo malo, ponovno velika najava velike borbe protiv vandalskih grafita. Od jučer imamo novi poziv koji se tiče skidanja grafita. Dakle, jedan kronični problem grada, pogotovo donjeg grada koji je zašaran grafitima uzduž i poprijeko. Podsjetit ću, u lipnju smo donijeli novu odluku o skidanju grafita i evo sada u skladu sa tom odlukom objavili smo jučer javni poziv dakle, sugrađanima za podnošenje prijava za skidanje grafita. Grad Zagreb financirat će u 100%-tnom iznosu skidanje grafita sa uličnog pročelja i isto tako nanošenje antigrafitnog premaza. Plus toga, bit će moguće aplicirati i za postavljanje kamera za nadzor da se ne bi u buduće događali grafiti i to u 80%-tnom iznosu za ulično pročelje i 60%-tnom iznosu za ostala pročelja. Na poziv se mogu prijaviti vlasnici građevina, predstavnici suvlasnika ili upravitelji zgrade. Evo, grafiti se dalje objavljaju, da još ne piše Mamić odlaze, Mamić je piše odavno, onda se vrati kad je krenulo, a grafiti još uvijek dakle stoje. Dakle, to je dvojbe da dali Mamić. Hvala na pitanju. Istina, postale su neke proceduralne problemi u tome kako provesti cijelu stvar, ali nova odluka koja je donesena u lipnju značajno pojednostavljuje i ubrzava stvar i čini ju, što je najvažnije, besplatnim za građane. Dakle, javni poziv koji je objavljen jučer upućen je, kažem, kako sugrađanima, tako suvlasnicima, tako i upraviteljima i oni se putem online obrasca, to sam propustio reći u uvodnom dijelu, mogu javiti. Dakle, nije potrebno dolaziti fizički na grad, nego putem jednog vrlo, vrlo jednostavnog i za korištenje intuitivnog sučelja uploadati sve potrebno za svoju adresu i onda će gradsko povjerenstvo prioritizirati one zgrade koje su najprekrivenije grafitima da dođu prve na red. Članovi Gradskog društva Crvenog križa održali su okrugli stol na temu razvoja izvan institucionalnih socijalnih usluga u Zagrebu. Predstavljena su iskustva, ali i sve veći izazovi vezani za pružanje pomoći u kući za starije naše sugrađane. Nažalost, sve smo starije stanovništvo i upravo zbog te činjenice potrebno je razgovarati o organiziranju sadašnjosti, ali i budućnosti za, kako mnogi kažu, najmudriju populaciju. Upravo zato Crveni križ grada Zagreba zajedno sa gradom Zagrebom, Gradskim uredom za socijalnu zaštitu, zdravstvo, branitelje i osobe s invaliditetom je organizirao ovaj okrugli stol. Dakle, u okviru projekta o vlastnom dnevnom boravku, okrugli stol će se baviti problemima starijih osoba u zajednici, odnosno kako ih uključiti u aktivno u život zajednice, spriječiti njihovu institucionalizaciju da što dulje ostanu u svojim domovima. Mi smo partneri u ovom projektu vlastitom dnevnom boravku, grad Zagreb, Gradski ured za socijalnu zaštitu, zdravstvo, branitelje i osobe s invaliditetom. Ono što je izuzetno važno, to je da se šire usluge kako od strane grada, tako i od organizacije civilnog društva, Crvenog križa i ostalih, koje su usmjerene osoba starije životne dobi, jer smo svjesni da i kao nacija i kao grad Zagreb što sve više starimo. Ono što je bitno je, s obzirom na veliki interes naših sugrađana za smještaj u domove, važno je jačati
jačati van institucije, važno je jačati usluge koje će se pružati u vlastitom domu kako bi našim korisnicima koji su u potrebi pružili sve one usluge koje bi imali da su institucionalno smješteni. A kako to sve izgleda iz prve ruke, otkrila je ravnateljica jednog zagrebačkog doma za starije. Pa danas ćemo govoriti o našim iskustvima u radu u lokalnoj zajednici, znači uslugama koje se osiguravaju u gradu Zagrebu, znači koje se financiraju od grada Zagreba, a provode se na području tri gradske četvrte na zapadu grada Zagreba. Opći cilj projekta je poticanje prijelaza sa institucionalnih socijalnih usluga na uslugu zajednice na području urbane aglomeracije Zagreba, jer dobro je znana činjenica da mjesta u domovima za starije jednostavno nema za sve. A u nastavku vijesti pogledajte što smo vam još pripremili. Karlovačka policija spriječila je krijumčarenje 63 strana državljana. Kako su izvijestili iz Karlovačke policijske uprave, na području Vojnića, Karlovca, Slunja i Krnjaka uhićeno je više krijumčara stranih i hrvatskih državljana koji su na teritoriji Hrvatske prevozili migrante. Svi migranti su, kako kažu iz policije, izrazili namjeru za podnošenjem zahtjeva za međunarodnom zaštitom. Policijski službenici Policijske uprave Karlovačke su nad šestero osumnjičenih proveli kriminalističko istraživanje zbog sumnje u počinjenje kaznenog djela protuzakonito ulaženje, kretanje i boravak u Republici Hrvatskoj, drugoj članici Europske unije ili potpisnici Šengenskog sporazuma, te su protiv svih podnijeli kaznenu prijavu nadležnom državnom odvjetništvu. Zagrebačka županija i grad Zagreb organiziraju tradicionalnu izložbeno-prodajnu manifestaciju Dani hrane i tradicijskih proizvoda Zagrebačke županije i grada Zagreba, koja će se održati u subotu i nedjelju 14. i 15. listopada 2023. godine u balonu Boćarskog doma na Prisavlju u Zagrebu. Pozivaju sve zainteresirane izlagače s područja Zagrebačke županije, koji se žele besplatno predstaviti sa svojim proizvodima na sajmu, da se prijave najkasnije do 3. listopada, ispunjavanjem prijavnog obrasca koji se nalazi na stranicama Zagrebačke županije. Broj izlagačkih mjesta je ograničen, te će se poštivati redosljed prijave, napominju iz županije. Inače, Dani hrane organiziraju se povodom Svjetskog dana hrane 16. listopada i Svjetskog dana seoske žene 15. listopada. Sisačko-moslavačka županija planira izgraditi novu zgradu medicinskog wellness i spa centra u Sisku iz sadašnjeg jodnog lječilišta. U zgradi wellness i spa centra nalazit će se rekreacijski i rehabilitacijski sadržaj, bazeni, hidromasažni bazeni, saune, masaže, višenamjenska dvorana, teretana, wellness i spa zona, kafe bar, te prostori za ostale prateće sadržaje, a imat će i zdravstvenu i komercijalnu namjenu. Novi medicinski wellness i spa centar Sisačko-moslavačke županije djelovat će u sklopu nove ustanove koja se osniva, lječilišta Jodno, a za realizaciju projekta Sisačko-moslavačka županija osigurala je 4 milijuna eura vlastitih sredstava. Čak 5 sajmova Zagrepčane i njihove goste očekuje na Velesajmu. Naravno, tu je najpoznatija Ambijenta, sajam namještaja. No uz nju tu su još 4 sajma vezana uz uređenje doma, vrta i arhitekturu. Donosimo detalje. Ako ovih dana posjetite Velesajam, očekuje vas bogata ponuda. Naime, do 1. listopada Velesajam će ugostiti čak 5 sajmova iz područja građevine, arhitekture i uređenja interijera, a najavila ih je njegova prva dama. Ambijentu, Hotel i Gastroteh, Arhibau, Zagreb Design Week i Art Zagreb, a koje je svako za sebe priznato od struke, javnosti i medija. Uz ova događanja na Zagrebačkom Velesajmu održava se i sajam Inova, međunarodni sajam inovacija i mjesto susreta hrvatskih inovatora i poduzetnika s inozemnim kolegama koji okuplja inovatore iz čak 30 država. Sve njih Velesajam će ugostiti u čak 8 paviljona na više od 18.000 metara kvadratnih. Pred nama je najznačajniji gospodarsko-kulturni događaj u gradu Zagrebu i Republici Hrvatskoj. Među sajmovima ove godine i poseban slavljenik.
Ambijenta slavi 50. rođendan i pozivamo vas da slavimo zajedno. Međunarodni sajam namještaja, unutarnjeg uređenja i prateće industrije tako će po 50. put biti nezaobilazna destinacija na kojoj će se okupiti svi najbolji s područja proizvodnje namještaja, unutarnjeg uređenja i prateće industrije. Ambijenta je u ovih 50 godina sinonim za sajam namještaja, sinonim za tradiciju, sinonim za toplinu doma i sinonim za nove početke u novom okruženju. Do sada je iznjedrila mnoga poznata i renomirana imena tvrtki hrvatske i svjetske scene i radit će to i u buduće. To je njezin zadatak i njena misija. U paviljonima 7A, 8A i 9 svoje proizvode i usluge prezentirat će 90 izlagača iz 12 zemalja. A važnosti ovih brojki, kao i promocije koju ovi sajmovi donose Zagrebu, svjestan je i gradonačelnik Tomašević, te ističe. Prije svega ga odlikuje sinergija više različitih, ali opet kompatibilnih tema iz srodnih područja, a to su arhitektura, unutarnje uređenje, hotelska oprema, dizajn, ali isto tako i suvremena umjetnost. Tako da će ovdje biti renomirani proizvođači namještaja, dizajneri, gospodarstvenici, stručnjaci iz industrije i kreativci i prezentirat će svoje najbolje dostignuća i proizvode. I za kraj poručuje. Ambijenta ove godine nakon COVID-a osvježenje u svakom smislu i doista pozivam građane ako su do sada dolazili na Ambijentu da ovaj puta dođu jer će doista vidjeti neke nove stvari i neke nove koncepte. Nakon dva poraza na početku natjecanja u Ligi prvaka, pred rukometašima Zagreba novi je europski izazov. U Zagrebačku arenu u četvrtak dolazi norveški Kolstad, koji je za sada ostvario jednu pobjedu i jedan poraz. Hvala vama. Hvala vama. Norveška reprezentacija u malom. Tako trener Zagrebaša opisao idućeg protivnika u Ligi prvaka. Ono što ih jako krasi to je da puno trče i tu ćemo morat biti puno bolji u odnosu na Pariz ako mislimo parirat s njima. Znači, dakle, znamo tamo da već i Sagosen, dakle, od reprezentativaca, Bergerud, Johannesen, isto dakle reprezentativac, izbornik je tamo trener Norveške, dakle jedna odlična momčad. U momčadi Zagreba svi su zdravi, osim Zvonimira Srne koji ima malih problema sa skočnim zglobom, no i trener i on se nadaju da će do utakmice biti spreman. Stvarno jedna dobra ekipa, njima je također prva sezona u Ligi prvaka, dobro su ušli, oni su klasična skandinavska ekipa koja trče, koja vuče puno. Tako da s Parizom smo imali malih problema što se tiče te njihove brze igre, ali evo, stvarno se dosta smo se pripremamo se. Zagrebov Luka Lovre Klarica jučer je proslavio rođendan, a imali boljeg poklona od prve ovosezonske pobjede u Ligi prvaka. Mislim da imamo neke svoje šanse, sigurno s to njihovom malo suženom rotacijom mogli bi nekim taktičkim segmentima ih možda prevariti, ajmo reći, i steći prednost. Međutim, sigurno jako puno vrhunskih individualaca, tu je Sagosen, jedan od najboljih lijevih vanjskih i srednjih, ajmo reći, na svijetu. Ne znam, golman, isto Bergerud, vrhunski golman. Ne možemo mi sad reći da smo favoriti u toj utakmici, ali svakako se nadamo i motivirani smo i želimo ostvariti prve bodove ove sezone. Utakmica protiv Kolštada na rasporedu je u četvrtak od 18:45. Ulaznice su besplatne te se mogu preuzeti na blagajni Zagrebačke arene. I još vremenska prognoza. U nastavku dana u Zagrebu će prevladavati pretežno sunčano vrijeme uz slab i tek povremeno umjeren sjeveroistočni vjetar. Najviša dnevna temperatura oko 25 Celzijevih stupnjeva, niža tijekom večernjih i noćnih sati. Povoljne biometeorološke prilike na području Hrvatske imat će dobar utjecaj na radnu učinkovitost meteoropata i kroničnih bolesnika. Ne očekuju se tegobe uzrokovane vremenom. Pogledajmo i prognozu za srijedu.
U Zagrebu sunčano uz malu na oblaku, povremeno i umjerenu. Ujutru na širem području grada moguća kratkotrajna magla. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni. Najniža jutarnja temperatura između 12 i 15, a najviša dnevna oko 26 stupnjeva Celzijusa. U cijeloj zemlji pretežno sunčano, tek ponegdje s umjerenom na oblakom. U unutrašnjosti jutrom jestivice magla, poneprije uz rijeke. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni. Na Jadranu slaba do umjerena bura ponegdje s jakim udarima, podno Velebita i olujnim. A u drugom dijelu dana, na srednjem i južnom dijelu, zapuhaće jugozapadnjak i sjeverozapadnjak, najniža jutarnja temperatura od 10 do 14. Na Jadranu između 17 i 21, a najviša dnevna od 22 do 27, na kopnu te između 26 i 30 duž obale. U stabilne atmosferske uvjete biometeorološke prilike na području cijele zemlje bit će povoljne. U unutrašnjosti je moguća jutarnja magla koja može imati nepovoljan utjecaj na zdravstveno stanje kroničnih plućnih i srčanih bolesnika. Biće ugodno sredinom dana i toplo, pa će mogućnost boravka na otvorenom uz pretežno sunčano vrijeme pozitivno utjecati na raspoloženje mnogih. Zbog osjetne razlike između minimalne i maksimalne temperature zraka preporučujemo slojevito odijevanje. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta. Stoga ostanite dalje uz program Z1 televizije, a mi vam želimo ugodan ostatak dana. Doviđenja!